55. godine Steve Bubalo otišao je u daleku Ameriku. Prvi mu je posao bilo branje jagoda, no već 4 godine kasnije osnovao je vlastitu tvrtku iako je slabo poznavao engleski jezik. Danas je vlasnik uspješne građevinske tvrtke u Kaliforniji i biznismen koji je ulagao u brojne poslovne pothvate. Iako je uspio u novoj domovini, nikada nije zaboravio staru koju je pomagao i tijekom domovinskog rata. Nakon rata i dalje želio pomagati otvaranjem radnih mjesta, iako su ga upozoravali koliko je teško poslovati u Hrvatskoj. Nedaleko Biograda kupio je poljoprivredno gospodarstvo Vrana, koje i danas zapošljava 200 radnika kojima, kaže, nikada nije kasnila plaća. Ja nisam od onih koji izrabljivaju radnu snagu, da ju rade po 6-7 mjeseci, a tu uključivam i našu vlast, jer i njihove tvrtke ljudi ne dobijaju plaću po 7-8 mjeseci, niti im uplaćivaju mirovinsko, ni osiguranje i tako dalje. Ja ne želim tako doći u Hrvatsku i iskorištavati nekoga. Ja želim doći, uložiti, pošteno odraditi i da drugi zarade. No pokušaj ulaganja u Hrvatsku nisu uvijek bili uspješni. Natjecao se i za kupnju županske sladorane, a iako je njegova ponuda bila za 9 milijuna dolara povoljnija, natječaj je pripao drugoj tvrci. Tvrci dodaje Bubalo, za koju se ovih dana doznalo kako je najveći donator HDZ-u. Upravo u uplitanju politike u posao vidi najveći problem i najveću razliku u poslovanju između Hrvatske i SAD-a. Čovjek koji je u plus, koji nastoji da bude u plusu, da ima likvidnost, da ljudi dobivaju plaću u toj tvrtki i tako dalje. Onda toga čovjeka treba im naprijediti i da on iđe naprijed, a ne čim druga garnitura, politička garnitura dođe na vlast, ako on nije u toj stranki, njega se smijenju. To kod nas nema. Upoznao je i Ivu Sanadera, koji kaže Bubalo što se više penjao na političkoj ljestvici, bio je sve bahatiji, te kako mu je najdraži bio novac. Uz politiku drugim najvećim problemom kod investiranja u Hrvatsku smatra birokraciju, koja je iznimno spora i neučinkovita. Ali papirologija kod nas je nešto što je teško, teško, teško obrazložiti bilo kome. To je to. To je moje razočaranje, jer novac treba raditi. Što prije papirologija se reši, projekt se počne raditi, ljudi će se zapošljavati. No Bubalo se ipak nada kako će se poduzetnička klima u Hrvatskoj morati uskoro promijeniti na bolje. Onima koji žele uspjeti savjetuje da budu odgovorni, marljivi i štedljivi, no i upozorava. Bio sam po čitavom svijetu. Mogu reći jednu stvar. Da se još u Hrvatskoj dobro živi kako malo rade. Mnogi to neće voliti čuti. Ja sam bio, mogu reći, po čitavom svijetu i vidio sam kako ljudi žive, kako rade. Ovdje je druga stvar. Bubalo kaže kako su Slavonci radišni, te kako i ovdje želi otvoriti nova radna mjesta. Svojim novcem stoga financira novo turističko seosko gospodarstvo u Kopačevu u Baranji, za koju mu ideju dao njegov rođak Osjećanin Šimun Bubalo. Ja imam financiju, on ima znanje. I sastavili smo to dvoje skupa. On kreira, a ja financiram i kažem samo naprijed. Seosko imanje već je u pravom tradicionalnom baranskom ugođaju, no na sadržajima se još uvijek radi, te će se kad sve bude gotovo ovdje nalaziti apartmani, vinski podrum i restoran u kojem će gosti moći uživati upoznatim slavonskim i baranskim delicijama.